U izboru najboljih učeničkih radova na temu Moja škola sudjelovali su učenici iz 20 osnovnih i srednjih škola s područja cijele BiH, a bile su im ponuđene tri kategorije – likovna, literarna i multimedijska. Povodom 10. obljetnice osnutka prve pučke škole u Bosni i Hercegovini, razmišljali smo, u samom početku razmišljali smo kako uključiti djecu iz cijele Bosne i Hercegovine. Onda smo došli na ideju da bi to bilo najjednostavniji način, jer se djeca mogu kroz nekakav natječaj izraziti u segmentu koji njima odgovara, likovni, literarni ili multimedijalni. U suradnji sa Ministarstvom prosvjeti, znanosti, kulture i športa Županije Posavske, u svibnju smo raspisali natječaj na temu Moja škola. Pristiglo nam je jako puno radova, dobili smo 104 rada. Od navedenog broja pristiglih radova najbrojniji su bili oni likovni, a prigodno su nagrađena 32 u sve tri kategorije. Kada nas je profesorica hrvatskog jezika obavijestila o ovom natječaju, nekako najviše mi se dojmilo to da radim film, to jest video o svojoj školi. Ja sam tako uz pomoć profesora i svoje mentorice Svjetlane Filipović pronašla neke kadre i dovoljno materijala, te sam tako i napravila video. Osvojila sam drugo mjesto. Uz pomoć nastavnice Magdalene Joskić, ona je naša bila ujedno i mentorica, izabrala je nas tri da uradimo taj video. Osvojili smo prvo mjesto na multimedijskom, kao multimedijski video, i to nam je bilo jedan od najljepših doživljaja iz škole. Ja sam osvojila treće mjesto, a slikala sam našu školu. Što su rekli u školi, jesu li svi bili sretni zbog tebe? Da, svi su bili sretni. Nemam šta više za reći. Ja sam napravio isto rad školu, kako đaci ulaze, i osvojio sam drugo mjesto. Kako si ti zadovoljan? Jesi li očekivao taj rezultat? Prezadovoljan sam, ali nisam očekivao. Pošto kod nas nema baš puno tih likovnih natječaja, pa mi je bilo drago što se napokon nešto organiziralo, pa se za to prijavila. Osvojila sam prvo mjesto i jako sam zadovoljna s tim. Manifestacija Dani otvorenih vrata okončana je u večernjim satima kulturno-zabavnim programom bivših učenika osnovne škole Frailije Starčevića Tolisa.